Gle, zvijezde su večeras sveće, a šum što dopire iz grada nije li ko pjesma vodopada. O, to je polet u visinu. Srca nam zamiru i ginu. Ljubavi bi s tobom radi, nestat htio bez strana. Dobriše Cesović. Ljubav je temelj našega života. Zato, predragi koji ste večeras s nama u ovom našem domaćem okruženju našeg temeljnog ogranka Hrvatske demokratske zajednice Travno, svima želim dobrodošlicu, ponajprije na temeljima ljubavi, Bogu i domovini, a onda i za sve ono što slijedi pred nama. Kako jedan susret nije slučajan, budete sigurni da mi trčimo utrku života, a upravo je bio poticaj da u našem središtu otkrijemo osobu koja trči za Hrvatsku. Dobrodošlicu želimo Lisi Kristini Stublić. Lisa, osjećaj se kao među svojima. Mario Vukelić, predsjednik temeljnog ogranka Travno. Mario, očekujemo se u riječ pozdrava. Evo, ja moram priznati da sam presretan što nam je u goste došla naša Lisa Stublić i ja bih joj zaželio dobrodošlicu ispred područnog odbora HDZ-a Novi Zagreb Istok, na čelu kojeg je predsjednik gospodin Frane Barbarić, koji je tu danas s nama, ispred cijelog radnog predsjedništva područnog odbora HDZ-a Novi Zagreb Istok i ispred temeljnog ogranka HDZ-a Travno. Ja moram priznati da kad sam nedavno saznao da u našem naselju živi Lisa, da sam prva pomisao mi je bio da najmanje što možemo učiniti za Lisu je da je pozovemo u goste i na taj način odamo priznanje njezinim vrhunskim njezinim postignućima, koje i zbog njezine promocije naše domovine Hrvatske. Lisa je vrhunska sportašica ne samo na nacionalnoj razini, nego i svjetski priznata sportašica, prvenstveno u polumaratonu i maratonu. Tako da mi je iznimno drago da je ona danas s nama i evo, veselim se, vjerujem zajedno vi svi sa mnom da bolje upoznamo našu Lisu, tako da bi ja dalje prepustio dalji razgovor s Lisom, naše lady, koja je profesionalna voditeljica. I dobro nam došla. Mario će u ime temeljnog ogranka uručiti ovu knjigu po njegovu odabiru. Da, evo, ja moram priznati da smo malo istraživali, jer Lisa ima, osim što je vrhunska sportašica, ima i jako puno drugih interesa. Na primjer slikarstvo. Na primjer slikarstvo. Ili poezija. Ili poezija, ili glazba. Znači, uspješna je i zanimaju je mnoga druga područja. Evo, ja sam odabrao ovu knjigu, to je antologija hrvatske ljubavne poezije. To je jedan pregled najuspješnijih pjesama od davnina pa do danas. Tako da, evo, ja bih vam ovom prilikom uručio ovaj poklon s našom posjetom. A evo što piše. U najavljenim vremenima, draga Liso, kada ne bismo trebali biti ni gluhi ni slijepi, jedino trajne vrijednosti drže čovjeka. Bog i domovina, a temelj je ljubav. U toj ljubavi prepoznali smo te, draga Liso. Ponosni smo što si zdravog duha uzor mnogima, baš u našoj sredini. Temeljni ogranak Hrvatske demokratske zajednice Travno. Ja vam želim još puno uspjeha, ne samo na sportskom planu, nego i u privatnom životu i u svim drugim područjima. Evo jedan poljubac. Lisa ovdje kod mene. Ako je moguće pjevati s nama, naša Iva Predragović iz župnog orkestra Župe Svetoga Luke svigrat će nam neku pjesmu koju mi znamo, da vidimo jer Lisa može s nama pjevati. Možeš, sviraš, pjevaš, sigurno možeš.
slažeš ljude za velika djela. Jedno tako je Lisa. Da vole srca božanstvom reči. O Bože, zar si pozvao mene, svoje usne ovdje rekoše ime. Svoju građu sada ostavljam žalu, odsadi me da pošalješ me ti. Evo dobrodošli. Ivan, možeš ostati s nama koliko želiš. U našoj župi je još jedan susret, pa će i Iva raditi na tom susretu. Hvala i Predragović i pozdravljamo sve tamo iz našeg zbora. Vidjet ćemo i sutra na danima travnog u našem kulturno-umjetničkom centru. Lisa, draga, vidiš, malo smo pripremili, naš župnik je poslao ovaj slikarski pribor. Slikaš od kada? Cijeli život? Kako je krenuo sa slikarstvom? Ovako od malih crtačkih dana i tako? U školi ja sam počela slikati i idem razredima na smo neki poseban Program. Da. A kažeš da voliš poeziju, Lisa je inače napisala knjigu, kako se zove Lisa? Lisa Anderson, Child Confidence. To je i srednja škola iz tog područja. Nije taj nakon faks, kad sam došla u Hrvatsku, nisam znala hrvatski jezik uopće. Onda nisam mogla dobiti posao. Šta radim godinu dana, to nešto naučim. Sam odlučila iskutim sve mog poezija koje sam pisala od srednjoj škole do faksa. I tako knjiga izašla 2005. prije nego si došla u Hrvatsku. To je izašlo 2009. Znači već si bila u Hrvatsku. Da. Eto, lijepo. Dakle, kad okrenete njezino ime na stranicama javnim, internetskim, onda se okrenete kratki životopis koji govori o njezinim uspjesima. Hvala Iva još jednom. Možete pročitati da je napisala knjigu, da je tako već u svojim srednjoškolskim danima zapravo više bila okrenuta poeziji, glazbi. Koja glazba voliš, najviše instrumente? Najviše volim čelo, Aha, ne dobro. sviram čelo. I flautu. Sviram flautu i... A sviraš. I dakle, ona je završila i glazbenu školu. To je prestižno sveučilište u Americi za glazbu. Ja sam išla na Columbia University i studirala sam Glazbenu. Evo, tako je taj umjetnički dio njoj bio na prvom mjestu. A hobi je bilo trčanje. Ne kao osnovna preokupacija, nego hobi. Da, kad sam bila mala nisam baš bila sportski tip. Onda u 8. razredu imamo neki tjelesni test. Tjelesni odbor. Da, ja sam pobjela u moju školu. Pobjedila si. Da, U kojoj disciplini? pa imamo prvu stvar, moram trčati jednu, moram plivat nekoliko puta zapravo. U bazenu. Da, koliko trebaš noć, s njim možeš raditi u minutu, Da. koliko škletu i... Da, isto to kod nas. Radi se taj tjelesni razvoj djeteta. A ne dobiješ porodice svaki. Ali kada si završila školovanje, onda si tražila posao u njoj, gdje si ga mogla dobiti? Pa nisam baš uspjela tražila posao zato što nisam znala šta bih htjela u životu. Onda samo sam radila kako bi preživjela. Nisam žela naći neki posao, zato što sam mislila da to će mi biti posao. Tako, cijelog života, jasno, jasno. I to je dobro, i to je dobar primjer i mi danas i odgajamo i učimo djecu nekako po željama roditelja, a ne ono zašto su daroviti, zašto ih je Bog stvorio, tako je Lisa sebe tražila. Međutim, negdje u veljači 2008. se odlučila otići potpuno na drugi dio svijeta, iz Amerike u Europu.
došla? Jesi znala nekoga? Pa cijeli tatin u strane živi u Sisku. Mhm. Onda moj teta je čekao da dođu. I onda si ipak završila u Zagrebu. Ipak si tu ostala, u Zagrebu, nisi u Sisku. Od prvi godine dana sam živjela u Sisku. Onda sam našla posao. Gdje? U Ligoteksku, neka škola stranih jezika. Stranih jezika. Bila si prevoditeljica, učiteljica, što si? Ja sam učila knjizi i engleski jezik. Aha, djecu si učila. Sjajno. A kako onda si nakon tako jednog ozbiljnog posla prepustila se maratonu? Ja sam poslala moj trener koji ima sada. Trener, kako se zove? Slavko Petrović. Aha. On mi je rekao da ja sam Rođena si maraton. Da. Po čemu je to? Po 44 kg ili 159 cm visine? Mislim, ti si ko leptirić. Sam nije vjerovala, zato što kad čuješ maraton, to zvuči nemoguće. Tako je. Onda u 2009. mi smo imali neki dogovor. Tada sam ja trčala 3000 sa Afrikama, a bila sam blizu normu sa svjetskom. Ali je, ne znam, 10 minuta i 9 sekundi. Koliko se trči na 3000 metara sa zaprekama? Moj osobni rekord je 10 minuta 9 sekundi, ali normal za svjetsko bio 9.58 ili 9.59. I tako si blizu bila ili su sekunde ipak ko vječnost? To je blizu, ali daleko. Moj trener i ja su imali dogovor. Ako u 2009. ispunila normu sa zaprekama, on ne bi nikada više pričala o normu. Ali ako nisam ispunila normu u 2009. I onda? Ja mislim trčala normu. Morala prvo maraton. I onda je vas maratonom krenulo zapravo. Dobro. Ja. Pa reci mi te pripreme za maraton. Treba izdržati. Dakle, ti si ono što naši dalmatinci kažu kost i koža. Pa kako onda, ti su mišići, kako ti držiš maraton? Možda ne zvuči čudno, ali za mene trening za maraton je puno lakše nego trening za 1000 metara. I vjerojatno je puno lakše za onaj 100 metara. To je, mora biti eksplozija snage. Nije tako brzo treninzi. Treninzi su jako dugo i sporo. Onda mora biti jako gladno. Aha, koncentracija, da izdržiš toliko neće. Ako je dosadno tako dugo trčiš, onda nešto. A dobro, o čemu onda misliš? O poeziji, slikarstvu? Pa ništa, to je kao meditacija, onda... Odmaraš se za to. Evo, a kako se pripremaš u hrani? Je nešto posebno moraš jesti, piti za snagu? Kako? Inače, kad sam u treningu, ja mogu jesti ili piti šta god hoću, zato što tako puno trčim. Pa se to potroši? Da. Znači, nema straha od debljanja, kako žene znaju razmišljati o problemima. Hoćemo sve žene tjera da trče. Ali one koji imaju muže, ne ti sigurno trče. No, zato po mužima, naravno. Inače, dakle, naša hrvatska atletičarka, rekorderka je u više atletskih disciplina. Na njezinim stranicama naći ćete iz 2008. godine nacionalni rekord u polumaratonu. Što je polumaraton? I gdje si trčala? I nisi samo u Hrvatskoj, trčala si izvan granice. Trčala sam bio U Hrvatskoj. Bundek do Velike Gorice. Od Bundeka do Velike Gorice. Je li tko išao? Pješice. Bilo slobodno vrijeme. Dobro. Onda ima rekord, rekla si 2009. nacionalni rekord, jer na 5000 metara također je nacionalni, 16 minuta i 20. Ja sam popravila taj rekord prošle godine. To je 2013. u travnju, čini mi se. Kad si proglašena atletičarkom godine? Zbog tog rekorda što su srušila. Ona je inače toliko skromna da ona ni ne zna koje sve rekorde ima, pa ćemo mi nju podsjećati, jer to sve piše u njezinom životopisu. Kaže ovako, na posljednjem nastupu na prvenstvu Hrvatske u Sinju, to je sad najsvježije, dakle 5. travnja ove godine, na 10.000 metara osvojila si prvo mjesto. Jesi to ti? Iste
Izračan je novi hrvatski rekord u vremenu od 33 minute, 17 sekundi 91 stotinka, što je za 29 sekundi bolje od dosadašnjeg rekorda koji je postavila Tijana Pavičić i to prije gotovo 24 godine. Sad možete misliti što naša Lisa znači za Hrvatsku, no moram napomenuti kako naši mediji zapravo ne daju važnosti mnogim, osim nogometu, košarci, eventualno još pokojem športu, vrlo popularnim hokeju i rukometu, ma dobro da je tako, tu smo zaista jaki, ali gotovo da nemate gdje čuti ovakve informacije, a mi, znači, hrvatsku rekorderku imamo u travnju. Ovdje ću još posjetiti da si bila europska atletičarka, dakle ono što sam rekla mjeseca travnja, možda ti to ne znaš, ali negdje piše da si atletičarka mjeseca travnja. Super! Dakle, kada trčiš maraton, tvoj trener, gdje obično trenirate? Jel imate neko zgodno područje ili baš između automobila, kamiona i tako? Inače imam prije treninga Po danu? Ujutro trčim u Maksimir Dobro. i popodne trčim na Rossi. A daj mi molim da pokažemo, ja se također bavim športom, ne više, jer trčim stalno što po televiziji, što po Hrvatskoj, ali naši neki, evo i naš Mario ti je isto bio dobar u atletici, samo ne u maratonu, jer mi smo ti na kratke staze. Ali recimo, znam da start mora biti ovako nekako, jel? Za ovo brzo trčanje. A kako bi u maratonu? Možeš mi pokazati? I onda... U maraton prije prvi par kilometara kao Zagrebu. Aha, i onda imaš snage nakon par kilometara da još snage da pobjediš. Koliko bude ljudi u maratonu? Koliko se obično natječe? Sve mislim za maraton sam trčala bio oko 50,000 ljudi. 50,000 ljudi. A kada si u Koreji? Da, u 2011. Tamo je iz cijelog svijeta bilo maratonaca. No, to je bilo svjetsko prvenstvo. A ovdje po Evropi? Trčala sam prošle godine u Cirku. I za olimpijske igre si trčala kvalifikacije također ili kako se to zove? Nema nijedno mjesto. Nije na jednom mjestu. Imaš od prvog četvrtog godine dana prije olimpijada do 2 tjedna prije Početka. Dobro. Možeš ispuniti normu na bilo koje marke. Znači mora se ispuniti norma da upadneš na olimpijske igre ili na neko aplikacije. Dobro. A kad trčiš toliko dugo kilometara, to je dakle polumaraton 20 i nešto ili cijeli maraton, je li imate u međuvremenu nekoga ko vam dodaje vodu, obrišete se z njom? Inače svaki 5 km za olimpiju. Svaki 5 km ti imaš svoj slot. Možeš tam neki Ili vodu, da. nešto iznijesti. Ali samo za tebe. Ali, a kad ih je 40,000, onda svaki ima neki svoj stol, najbolje moguće. Ako nisi opet trkač, onda ne može stol. Za sve. Posluži se, kako tko želi. Život u Americi. Dakle, živjela si do 20 i neke godine. I sad kad gledaš odnos Hrvatske i Amerike, to je ogromna razlika. Kod nas ima uzrečica, ali to ti je super kao u Americi. Je li znaš za tu uzrečicu? A vi kažete, to ti je super kao u Hrvatskoj, jel? Hrvatska i Amerika ima i dobra stvari i loše stvari. I Amerika i Hrvatska, tako? Ali su bolje, neki jednako su loše. Jasno, to je ogroman standard i jako razvijena zemlja, međutim znamo da je opasna za cijeli svijet po ovim svojim potezima. Međutim, Hrvatska, vidiš i sama, to je jedan biser. Ovdje imam osjećaj da si nekako rado našla utočište u odnosu na taj ogroman, brzi način života u Americi. Kako ti je u Hrvatskoj? Za mene je lijepo. Život ovdje je sporiji. Ljudi ovdje su I bazni su, da. I ima nas manje, znači. Pa onda jedni druge poznamo. Našla sam muža ovdje,
Našli se supruga. Jeste se vjenčali? Mi ćemo imati vjenčanje za 3 tjedna. Za 3 tjedna? Je li to blizu tvojeg rođendana? Prije rođena. Prije toga. Njezin rođendan je 18. svibnja i željeli smo ti da imaš uspomenu, god bismo da taj svijet traje koji ćemo ti sada dati, barem do tvojeg rođendana. Evo, naša Martina će ti uručiti ovaj lijepi dar. Evo, izvoli, orhideja. To je u našoj temi ogranaka, jedan mali cvjetić, znak pažnje. Želim sve najbolje u daljnjim rezultatima. Trebali si donijeli košaru, mi ćemo si cijelo večer nešto donijeti. Imaš knjigu, evo, naučila si hrvatski dovoljno za čitati. To su naši različiti pesnici, tako ti je malo rekao. A orhideju zaista želimo da imaš uspomenu na naš temeljni ogranak i na ovu naše naselje koje je ponosno što te ima. Tvoja mama je Talijanka podrijetlom, Merina, rođena u Americi. A tata je? On je iz Siska. A kako se zove? Ivan. Ivan Stublić. I u Sisku imaš rodbine, obitelji još? Na strana samo tatu je u Americi, svi Aha, svi su ostali ovdje. A tata je otišao trbuhom za kruhom, kako se kaže. Što radi? On je stakla kovač. Znači oblikuje boce, čaše. A gdje radi? Sad radi u nekim firmi, ali prije imao svoj. U Kondaki? Gdje si točno? Gdje si rođena? U Connecticut. Dobro. A u gradu? London. Koliki je to grad? U odnosu na Zagreb, veći ili manji? Malo manji. Kao Rijeka. Kao Rijeka. A ima zelenilo, ima koliko Zagreba, Rijeku ili što ima? Oko čega se zapravo razvija taj grad? Industriju jako, što? Prije 100 godina bio industrijski grad, onda industrija su otišli, onda mi smo bili sve vaši na sad. Pa to je u Hrvatskoj, jel? Onda pomalo Raste, jel? Izlaze iz te krize. A mama gdje radi? sad ona je umrla i bila tajnica u školi. Jel tamo ima HDZ? Mislim da možda bila tajnica u školi, pa i u HDZ. Evo vidiš, mi u temeljnim ograncima, znači u našim gradskim četvrtima, pa i na tom prostoru naselja imamo različite stranke, pa i ogranke. Naša stranka koja je okrenuta Bogu i domovini i razvoju Hrvatske, koja je sudjelovala u stvaranju Hrvatske